Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Pozdravlja vas sestra Veronika Mila Popić iz Družbe Sestara Milosrdnica. Riječ protokol označava dogovoreni obrazac postupanja u određenim situacijama. Pa tako imamo diplomatski protokol, internetski protokol, ali i primjerice protokol liječenja ili ophođenja s bolesnicima, osobito onima koji boluju od težih bolesti. Prvo liturgijsko čitanje iz Levitskog zakonika današnje šeste nedjelje kroz godinu opisuje protokol postupanja s osobom kod koje se pojavila bolest gube. Guba se u prošlosti smatrala jednom od najstrašnijih bolesti, a Biblija donosi vrlo razrađen pristup dijagnoze i prevencije njezina širenja. Prvi dijagnostičari bili su svećenici, a neki od koraka u tom postupku opisuju se u današnjem odlomku. Na primjer, protokol nalaže da se, nakon primijećenih prvih znakova bolesti, zaražena osoba dovede svećeniku. Potom, njezin vanjski izgled mora upućivati na bolest. Bolesnik nosi rasparanu odjeću, kosa mu je raščupana, a mora i glasno upozoravati da je bolestan, vičući nečist. Protjeran je izvan mjesta stanovanja. U bolesti mora biti sam. U biblijskoj terminologiji guba je znak grijeha i kazne za grijeh. A opisani postupak s gubavcem na neki način ukazuje izvana ono što se s nama događa iznutra kad smo u grijehu koji je najteža čovjekova bolest. Znamo, grijeh registrira savjest, prisutni Bog u nama. O savjesti najviše ovisi tvoj fizički i psihički život. Bitna terapija čovjekovih svih bolesti je mjesto savjesti. Reći će Tomislav Ivančić i opisati ranjenu savjest ovako. Ništa teže ne boli nego ranjena savjest. Kad je ona ranjena, nemaš kamo poći. Nema ti koga susresti. Bog je daleko, jer smo mi daleko od njega kad smo u grijehu. Kako je naše iskustvo ranjene savjesti? Naš vanjski izgled. Jesmo li zapušteni, malaksali, nekreativni? Bježi li naš pogled od pogleda drugih ljudi? Potom, glasno upozoravanje na našu bolest. To su naše negativne riječi i djela, jer kad smo u grijehu, drugi su nam kao prijetnja. Stoga nas svi izbjegavaju i tako smo sami po sebi udaljeni iz tabora svoje zajednice. No, Isus je tu. Došao je spasiti sve nas grešnike, ranjenike, bolesnike. Današnji odlomak Evanđelja po Mateju donosi opis čudesnog ozdravljenja gubavca. Nakon vjerojatno dugotrajnog iskustva života na margini, gubavac je ipak ugledao svjetlo, istinu, Isusa. S te margine, iz težine iskustva samoće, dna i odbačenosti, on dolazi Isusu. Prepoznao ga je i prišao mu s vjerom, izgovarajući riječi koje su Isusa ganule. Ako hoćeš, možeš me očistiti. Ispružena Isusova ruka koja je dotakla zaraženoga, taj dodir zdravlja i snažne njegove riječi, hoću, budi čist, vratile su život gubavome bolesniku. Isus Krist jedini ima moć nad zlom, bolešću, smrću, prirodom. Ovo čudo to pokazuje, a nama donosi protokol povratka dobru i zdravlju. Onda kad smo mi gubavi, raščupani, osamljeni, jadni. Protokol je sljedeći. Čeznuti za zdravljem. Prepoznati istinu Isusa Krista. Pokajati se. Oprostiti drugima. Moliti druge za oproštenje. Živjeti Isusove riječi. I guba se čisti, naša savjest se čisti. Zdravi smo. I zato mu recimo. Ako hoćeš, gospodine Isuse, možeš me očistiti.